i nije dobro da smo među posljednjim državama u EU radi korupcije. No, ja želim ove svoje posljednje trenutke u ovoj raspravi, je li, iskoristiti za slanje nekih poruka, pa bih vam htio citirati zanimljivog čovjeka kad čujete što govori o korupciji. Korumpirana je osoba zapravo osoba koja odašilje neugodan miris trulog srca, koje je u temelju iskorištavanja, propadanja, društvene nepravde i nedostatka usluga potrebnih ljudima. Onoga koje je u korijenu ropstva, nebrige za gradove, za opće dobro, nebrige za društvo i nebrige za prirodu. Korupcija je najčešći govor mafije. Korupcija je proces smrti koja prekida suživot ljudi. Korupcija podupire zločin i u konačnici uništava pobornike. Korupcija smrdi. Korumpirana osoba zapravo je osoba koja odašilje neugodan miris svoga truloga srca, koja je u temelju iskorištavanja, propadanja, društvene nepravde i nedostatka usluga potrebnih ljudima. Onoga koji je u korijenu ropstva nebrige za ljude koji su oko nje. Korupcija je oblik najgore psovke. Ona je oružje, najčešći jezik mafije. Proces smrti koji potiče kulturu smrti kod onih koji smišljaju zločine. A danas, kada je vrlo teško samo zamisliti budućnost, korupcija je ta koja nam prijeti i koja prijeti nadi u moguće poboljšanje. Stoga svaku korupciju valja shvatiti i svaku korupciju treba prokazati. Pokazati volju da milosrđe dođe do izražaja nad ograničenošću, znatiželja i kreativnost nad bezvoljnim umorom i ljepota nad ništavilom. Korumpirana osoba često zaboravlja moliti oprost jer je sama umorna i sita, ravnodušna i puna sebe. To je rekao Papa Franjo o korupciji i mi imamo kao hrvatsko društvo puno problema jer imamo, mala smo država, ali sad da radite ljestvicu naših problema, korupcija je sigurno jedna od najozbiljnijih s kojima bismo se trebali uloviti u koštac. Nama radi korupcije mladi ljudi napuštaju državu. Nama radi korupcije, nemojte mi zamjeriti, pa i oni najbolji među nama odlaze izvan naše domovine. Nama radi korupcije i nepotizma, oni koji bi trebali graditi ovu našu predivnu malenu Hrvatsku, ne vide svoje mjesto ovdje pod suncem i kažu ovdje uspijevaju neki drugi. Ovdje se nekako gleda drugačije. Ovdje se gleda ona stranačka iskaznica bez obzira koje stranke. Evo, bit ću toliko otvoren. Ali negdje moraš pripadati, moraš biti dio nečega. Jer ne dao ti Bog ako si dio ničega. Ako samo imaš svoje znanje, radišnost i upornost, a ne pripadaš nikome, onda te nema ko gurati, onda nema ko biti iza tebe. Onda je tvoja budućnost neizvjesna i to moramo mijenjati. Moramo mijenjati kriterij dvostrukih mjerila. Hrvatska mora biti država jednaka za svakog svog čovjeka, svakog svog građanina. I to je put i to je proces koji je mukotrpan. Prolazile su ga države prije nas, one mnogo razvijenije sad nego što smo mi danas. Ali ne smijemo od njega odustati i slažem se, ovdje bilo je govora, svako bi trebao stvarno od sebe ići, od svoje obitelji, od samog sebe i onda da se ti krugovi šire optimizma. Ja se nadam da ćemo uspjeti na kraju urediti Hrvatsku da bude kakva je zaslužila.